말씀 위에 띠간다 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 에스젠네 뚜로젠나 로젠나 로젠나 지베오 지베오 두번 남아드라야오 지베오 지베오 남아스레차 Esteneta. Dobrodošli na rođendanski seminar Esenet kompanije. Danas nam je divan dan. Sretan rođendan želim svima nama, svima vama. Čestitke svima vama koji ste donijeli odluku da dođete na ovaj rođendanski seminar. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan, Esenetu rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo, dugo nam trajao, živeo, živeo i sreća nam. Može zadatak za vas? Idu tri žene ulicom i ližu sladove. Poštovana porodicu Eseneta! Dobrodošli na možda prekretnički seminar u vašim i našim životima. U porodici Eseneta se događa nešto novo i današnji seminar će po svemu sudeći biti prekretnica u svim vašim životima. Stiže fantastična ekipa predavača. Yeah.
Dobro večer svima želim. Koliko ima novih ljudi koji su prvi put ovdje? Samo kratko da dignete ruku, molim vas. Ajde ja. Prvi, bravo, jedan veliki pozdrav za njih. Thank you.
No one ever became successful by being